Pozdrav, ja sam Neo Inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Renault Espace iz 2017. godine sa pređenih 224.000 km. Vozilo nam dolazi sa 1.6 DCI dizelskim motorom snage 118 kW. Vozilo je u ok stanju, ima par sitnih manjih oštećenja. Ovako nešto sitno na stražnjem braniku. I na prednjem braniku s desne strane ovako nešto, sve ostalo je manje više ok. Na vozilu se trenutno nalaze zimske gume i ovdje imamo i aluminijske felge 17 cola. Dopravno bih istaknuo stražnje parkirne senzore, stražnja parkirna kamera, stražnja lagano tonirana stakla i sa prednje strane imamo prednja LED svjetla, prednje svjetlo za magnu i prednje parkirne senzore. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka. Sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. Električno otvaranje i zatvaranje GPK-a. Prostorni veliki GPK, stvarno odličan GPK, dosta prostora ima. Ovdje imamo električno spuštanje svih stražnih sjedala. I tu se pritisne gumb i zatvara se električno GPK. Stražnja klupa očuvana maksimalno, imamo Isofix, tri sjedala stražnja. I ovdje u sredini imamo dva USB-A priključka. Sa prednje strane električno podesivo vozačevo sjedište, a na vozačevim vratima 4 elektronsko podizače stakala i elektronsko podešavanje, sklapanje i grijanje retrovizora. Sjedišta su isto tako s prednje strane očuvana, a ispred nas je multifunkcionalni kožni volan. Ovdje imamo tempomat, automatski mjenjač, sad ćemo vozilo upaliti. Dodirni ekran nam je ovdje, navigacijski sustav imamo, dvoznački automatski klima uređaj isto tako, tako da vozilo stvarno ok, opremi dolazi. Napomenuo bih, imamo i stakleni krov gore, povućemo još ovu zavijesu protiv sunca, tako da odlična je stvar. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. Vozilo se uredno ponaša na cesti, nemam nikakvih zamjerki i bit će dostupno danas na Neostra stranici. Za njega zatražite probnu vožnju gdje će biti prisutan Neo Inspektor sa vama kako prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostra jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, to se vidimo.